I ponovno smo s Petrom kod Skradina. Petra, imaju li građani razloga za nezadovoljstvo? Pa dio njih sigurno ima, naravno to su emocije, mislim ne znam šta će im biti sa kućama, to je tako, čuli smo danas kada je vatrogasni zapovjednik zvao policiju jer su trebali pomoć policije s obzirom na to da su ih ljudi tamo gdje su gasili požar napadali fizički pa su tražili policiju da ih zapravo zaštiti. Svi su izvan sebe, naravno to je situacija u kojoj jesi izvan sebe. Evo moja večerašnja gošća zapravo cijelo popodne ne može svojoj kući. Gospođo Barišić, dobrodošli. Hvala. Vi ste iz mjesta Rupe, tamo se ne može ni proći automobilima, tamo se gasi i dalje. Zatvoreno je, sve je okružila vatra, cijelo selo okolo. Znate li što je s vašom kućom? Za sad sam čula da je čitava. Da od vatrogasaca? Kuće još, da, od vatrogasaca, da još kuće nisu ulovljene s vatrom. Dobro, vjerujete li da će tako ostati, imali dovoljno vatrogasaca koji zapravo rade na tome? Pa ja se nadam da hoće. Samo ako ne pojačava vjetar. Šta to sad za vas znači? Vi cijeli dan stojite i čekate. A nije dobro. Tako. Strah nas je šta će biti. Ide noć i pa ne znamo kako će to proći. I prošlu noć smo cijelu dežurali, nismo spavali jer je to već od prekjuče taj požar. A kad dođe noć, šta vi zapravo možete? Ništa, gledati u vatru, ništa drugo. I biti spremni za bižanje ako možemo. Vi i suprug živite zajedno? Da. Jesu li ovo situacije koje ste već viđali? Ovako ne. Nije ovako još bilo. O vama je ovo najgori požar u životu? Da. Za sada je zahvatio jedan dio kuća ovdje? Kao izgorele su dvije štale ljudima, sad ne znam jesu li životinje bile unutra i početak sela je u opasnosti. To brane trenutno vatrogasci. Hvala vam puno na razgovoru, želim vam koliko je toliko moguće ugodnu noć. Dakle, ovdje u mjestu Ičevo i dalje pokušavaju sanirati i zapravo nekako lokalizirati požar. Evo, kao što vidite, gusti dim i u ovom trenutku vidimo ipak plamen, znači nisu uspjeli, ipak se vraća na vatru. Mislili smo da su ovdje zapravo prošli, ovdje je bio dim, ali očito je krenulo ponovno puhati i ni vatrogasci ne mogu protiv ovog vjetra. Sigurni smo da rade sve što